Zašto je ponovno ušao u politiku i kandidirao se za Hrvatski sabor? Kako se nosi s generalom Ljubom Ćesićem Rojsom? Kakav je status branitelja Hrvatskog vijeća obrane u Hrvatskoj? Hoće li se pokrenuti revizija presude vodstvu Herceg Bosne u Hagu? Čija mu je politika bliža, Milanovićeva ili Plenkovićeva? Može li Hrvatska kao članica Europske unije i NATO-a više učiniti da se spriječi uzurpacija hrvatskih pozicija u tijelima vlasti u Bosni i Hercegovini? Treba li više lobirati u Washingtonu? Te kako je biti najveći pjesnik među generalima i najveći general među pjesnicima? O tim i drugim temama za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori nezavisni kandidat na listi Hrvatskog bila u 11. izbornoj jedinici general Ivan Tolj. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Vasilj.